Dobar dan slušateljima emisije Zvon. Ja sam Sara. Ja sam Ana Marija, a vi slušate vijesti iz škole Đuro Ester. 20. studenoga obilježava se Međunarodni dan dječjih prava. Učenici osnovne škole Đuro Ester uključili su se u 13. festival Prava djece. Gledali su filmove koje su snimala djeca osnovnih škola i filmskih družina. Razgovarali su o različitim temama koje otvaraju ovi filmovi, dječjim pravima, teškoćama i problemima s kojima se susreću djeca i mladi. Pravo na zdravlje je jedno od temeljnih prava djeteta. Školu polaze učenici koji boluju od različitih kroničnih bolesti. Tijekom boravka u školi trebaju imati sigurnu školsku okolinu i jednake uvjete za ravnopravno sudjelovanje u radu kao i ostala djeca. U studenome se obilježio Svjetski dan šećerne bolesti. S nama je profesor Miroslav Kanisek, istaknuti volonter koprivničkog crvenog križa nastavnik biologije i kemije u osnovnoj školi đuro ester učitelj kanisek educira učenike i djelatnike škole o postupanju s učenicima oboljelima od šećerne bolesti osnovao je klub dijabetičara slatko srce klub okuplja djecu i mlade oboljele od dijabetesa te njihove roditelje profesore možete li pojasniti što je šećerna bolest Šećerna bolest ili diabetes je bolest uh, loše regulacije glukoze u krvi koja nastupa ili zbog nedostatka inzulina u krvi ili nastupa zbog loše prehrane i premalo bavljenja sportom. Tada nastupa diabetes tip 2, odnosno osoba oboli od diabetesa tipa 2 kod koje možda ima dovoljna količina inzulina u krvi, međutim taj inzulin ne obavlja svoju funkciju. Što poduzima škola Đuro Ester da bi osigurala sigurnu okolinu za učenike dijabetičare? Pa evo mi u školi Đuro Ester imamo trenutno dvoje dvije ovaj osobe, odnosno dvoje učenika koji su oboljeli od dijabetesa tip 1. I što se tiče zakonske regulative, napravljeno je sve ono što je potrebno, što znači da je donation protokol o postupanju s oboljelima od dijabetesa a s druge strane napravljene su i edukacije za učitelje, tako da svi učitelji znaju što trebaju uraditi u slučaju niskog ili visokog šećera u krvi kod ovo dvoje učenika škola naravno je osigurala i mjesto gdje se drži hrana za, za osobe s dijabetesom a s druge strane evo učenici e, koji su u razredu sa, sa e, učenicima oboljelim od dijabetesa će također u kratko vrijeme imati edukacije tako da i oni budu što više educirani o ovoj bolesti kako mogu učitelji pridonijeti ostvarivanju jednakih uvjeta za učenike sa šećernom bolešću? Na koji način učitelji brinu i pomažu tim učenicima? Pa učitelji bi trebali povremeno potaknuti ovo dvoje učenika na mjerenje razine glukoze odnosno šećera u krvi. E, trebali bi malo povesti računa o tome kakva je razina šećera u krvi kod njih te a, svoje aktivnosti prije svega mislim na ispitivanje prilagoditi razine glukoze u krvi kod oboljele osobe osim ovoga a, treba pripaziti malo prije odnosno tijekom tjelesne aktivnosti znači na satu tjelesne a, kulture a, tjelesnog odgoja bi trebalo malo češće poticati ovo dvoje učenika na mjerenje glukoze u krvi i naravno u stresnim situacijama E, također treba češće, češće ispitati njih dvoje kakva im je razina glukoza u krvi. A onda prema razini glukoza u krvi treba postupiti onako kako piše u protokolu. Znači ako je razina glukoze visoka, djecu treba e, potaknuti na davanje inzulina, na konzumiranje vode i na lagani odmor, odnosno, ako je razina glukoze u krvi niska, onda treba dati hranu i to određenu količinu i na određeni način, već kao što je objašnjeno u protokolu, odnosno kao što su učitelji upoznati s tim. Osnivač se i voditelj jedinog kluba Dijabetičara na području Koprivničko-križevačke županije. Koji je cilj kluba i koje aktivnosti provodi? Prošle godine je formiran klub dijabetičara Slatko srce koji okuplja 26. djece i mladih iz naše županije i isto toliko znači roditelja. E, aktivnosti kluba su brojne, e, recimo novije aktivnosti koje smo imali prije tri tjedna je bilo mjerenje glukoze u krvi kod naših sugrađana na štandu u centru grada. E, napravljeno je negdje oko 280 mjerenja i od Takvog velikog broja mjerenja, nažalost 12 naših sugrađana je upućeno liječniku zbog sumnje na, na pojavu dijabetesa, ali dijabetesa tip 2. Osim te aktivnosti, imamo aktivnosti edukacije, edukacije naših članova, znači djece i roditelja, s obzirom da je dijabetes bolest kod koje značajno napreduje liječenje i monitoring, odnosno praćenje i reguliranje glukoze u krvi. Uh, neprekidno dolaze nove, novi uh, alati za reguliranje glukoze, uh, tako da evo provodimo i redovite edukacije članova, a isto tako provodimo i edukacije uh, naših sugrađana. Tako da evo ja kao voditelj sam dužan obići sve škole uh, na području naše županije u kojima imamo učenike s dijabetesom i održati predavanja i radionice za učitelje i za učenike. To je, po planu je predviđeno 10, 10, škola, što se nadam evo da ću uspjeti ostvariti u narednom, odnosno ove školske godine. Između ostalog imamo jedan kamp za djecu i roditelje. Kamp je četverodnevni kamp u Zadru i petodnevni kamp na Pagu koji se evo već tri godine održava. A tijekom tih kampova se provode isto tako i edukacije i druženja naših članova obaj, i izmjena iskustava surađuje li klub dijabetičara slatko srce sa školama podravine i prigorja i na koji način pa škole, škole naše županije daju podršku na način da ja kao voditelj kluba mogu održati ova predavanja i radionice inače naša škola evo, bi trebala biti domaćin jednog susreta diabetičara, tijekom, tijekom tog susreta bismo podijelili pakete sa primjerenim slatkišima oboljelim od dijabetesa tako da na taj, na taj način evo je suradnja naše škole sa ovim klubom ovaj, vjerujem da će to se održati s obzirom na epidemiološku situaciju koji su planovi za daljnje djelovanje kluba pa s obzirom da evo klub je ove godine dobio 100, nešto malo manje od 100 tisuća kuna od zaklade za djecu za svoje aktivnosti, projekti se pišu, čekamo još neke rezultate nekih natječaja. Ideja imamo jako puno a glavne aktivnosti su nam znači mjerenje glukoze u krvi kod naših sugrađana i upućivanje onih koji imaju problem sa sa glukozom u krvi, <gled> njih upućujemo da se jave obiteljskim liječnicima, što evo, ovo nam je bilo drugo mjerenje i nažalost i prošli puta, prije tri mjeseca dok smo radili, također je bilo desetak osoba sa problemima u regulaciji glukoze u krvi. Tako da znači osim mjerenja sugrađanima imamo i edukacije kako naših članova tako i e, naših sugrađana. Znači želimo maknuti stigme sa ove bolesti i želimo potaknuti sugrađane da što više o dijabetesu nauče. Jer nažalost evo dijabetes je bolest koja ne znamo koga će zadesiti i koga će pogoditi, a vrlo čest je slučaj da a, mlad, djeca i mladi koja, koji obole od dijabetesa da nažalost sustav i medicinski sustav to ne prepozna pa vrlo često novo otkriveni završe u komi prije nego što se otkrije ta bolest. Tako da mislim da je važno da veći broj ljudi, veći broj naših roditelja, ako govorimo konkretno o školi Đuro Ester, veći broj roditelja mora znati o dijabetesu kako bi mogli eventualne simptome kod svoje djece prepoznati na vrijeme. Hvala vam, učitelju, na vrijednim informacijama. Hvala i vama što ste me pozvali i evo, ugodno večer. S nama u studiju su i učenici koji se suočavaju s ovom kroničnom bolešću. Iva i Filip reći će nam kako izgleda suživot s diabetesom. Kako kontrolirate svoje stanje vezano uz diabetes? Diabetes se može kontrolirati pomoću inzulina, prehrane, raznih aktivnosti i tableta kod osoba s diabetesom tipa 2. Morate li imati specijalnu prehranu? Odnosno, na koji način vodite računa o prehrani? Specijalnu prehranu moram imati naravno moram pažiti na šećeri i i to dozirati sa inzulinom. Kako se osjećate kad nešto želite pojesti, a ne smijete? A, dijabetičari inače smiju sve jesti, ali naravno u manjim količinama. A, također bolje je pojesti prvo neku konkretnu hranu, a onda nešto slatko. Naravno, ako je šećer visok, pričekati da se spusti a, u granice. Kad nešto želim pojesti, ja ne smijem, uvijek provjerim kako mi je šećer i tada ako je nizak, onda nešto pojedem, a ako je visok, onda si moram dati inzulina. Kako stres djeluje na vas? Stres ovisi do osobe. Stres može znatno povisiti šećer, ali može ga i spustiti. U mojem slučaju šećer se povisi u tim situacijama kao što su ispiti, nešto vezano oko škole, a i nešto općenito. Što poduzimate ako vam u školi zatreba pomoć? Ako vam u školi zatreba pomoć, obratim se nastavnicima, prijateljima ili razrednici. Kako vam prijatelji iz razreda pomažu u regulaciji šećera u krvi? Prijatelji nam mogu pomoći kada nam nije dobro, da nam pozovu najbližeg nastavnika ili nešto slično. Članovi ste kluba dijabetičara slatko srce. Kako vam se sviđaju aktivnosti u klubu? Aktivnosti u klubu su mi se jako svidjeli jer se družimo zajedno i učimo nešto novo. Aktivnosti su vrlo česta i zanimljiva te možemo doznati nešto novo, tuđa iskustva i nekom novom pomaći. Filipe, aktivan si sportaš, treniraš nogomet. Je li bavljanje sportom rizično? utječe li na razinu šećera u krvi? Bavljanje sportom ako ima šećer je isto kao i svaki drugi zdravi čovjek. Jedino što moram paziti prije treninga što pojedem, pojedem bananu jer onda se na treningu ne osjećam slabo. Kako usklađuješ sportske aktivnosti s kontrolom bolesti? Sportske aktivnosti usklađujem tako da izmjerim šećer prije treninga, a sa sobom nosim aparatić i nutra je uvijek nešto slatko. Iva, s kojim aktivnostima ispunjavaš slobodno vrijeme i na što trebaš pripaziti? Osim naravno škole i drugih obaveza, često se družim s prijateljima i vozim bicikl. Diabetes naravno nije bolest koja nam označava život, ali naravno da se moramo oko toga brinuti i po danu i po noći. Puno hvala što ste s nama podijelili svoja iskustva. Hvala vama. S nama je Filipova majka. Možete li nam reći kako ste se osjećali kada je vašem sinu otkriven diabetes? Kada je Filip otkriven diabetes, osjećali smo se jako šokirano i uplašeno. Bili smo znači, svi pod velikim stresom i optrećenjem. Svaki dan smo se pitali zašto baš nama, zašto se baš njemu otkrivena ta bolest. No, međutim, kroz kasnije znači, neka iskustva saznali smo da je to bolest s kojom se živi koliko je to utjecalo na kvalitetu obiteljskog života. Pa šećerna bolest je utjecala na kvalitetu obiteljskog života, ali u pozitivnom smislu, znači mi smo se svi više zbližili jer smo znali da je to bolest koja znači je svakodnevna u našem životu u Filipovom znači da je to nama novi član obitelji jer s 24 sata znači od provjeravanja šećera, od davanja inzulina, od znači u stvari, od treninga, znači svugdje gdje je Filip išao, znači s njim je išao i diabetis, tako da u životu znači ne postoji ta prepreka radi koje bi šećerna bolest bila neka izlika ja to ne mogu, ja to neću ili ne znam. Znači šećerna bolest je bolest s kojom se živi i normalno odrasta u svakodnevnom životu. Hvala vam na gostovanju u emisiji. Bliže nam se blagdan Svetog Nikole. Učenici, pogotovo najmlađi među nama, s nestrpljenjem iščekaju dolazak omiljenog kršćanskog sveca. Što misliš, hoće li sratiti u našu školu? Sigurno hoće. Znaš da svake godine šeće hodnicima i razveseli nas slatkim desertom. Čula sam da mu učenici pripremaju priredbu. A kako se za Nikolinje pripremaju šumske životinjice, poslušajte u radio igri koju su pripremili učenici četvrtog A razreda s učiteljicom Dubravkom Bijelić. Radio igra za djecu Nikolinje. Tekst napisala Dubravka Bijelić. Jeste li čuli? Noćas dolazi sveti Nikola. Rijeca su očistila cipele, biće puno poklona u njima. ja bih htio dobiti poklon na ježeću sad mu slatkom medu što su ga one opasne pčele napravile. Kada sam ljetos htio malo meda iz njihove košnice, navalile su na mene kao lude. Jedva sam pobjegao. A dobra bi bila koja žuta kruška ili crvene jagode, a može i kupine. No dobro, dobro medo, jasno nam je samo bi jeo i jeo. Pogledaj se, bolje bi ti bilo da počneš vježbati, jer će ti začas bunda biti pretjesna. Nisam sigurna mogu li i životinje ostaviti cipelicu u prozoru da bi dobile darove od svetog Nikole. Što ti misliš, Ježiću? Draga vjeverice, pa mi i nemamo ni cipela ni prozor. Kako da ih onda očistimo i stavimo u prozor? Istina, mi nemamo ni cipele ni prozor. Šteta ništa od poklona. A baš sam razmišljala o novoj marami oko vrata. Ona moja stara sasvim bljeda. Baš šteta. Meni bi dobro došla nova šiljelo za bodlje. Staro više nije oštro, a moje bodlje mora biti spremne za obranu. Joj, joj, ništa od poklona kad nemamo cipele nemamo cipele, nemamo tenisice, nemamo čizme, nemamo papuće. Hej, društvo! Gle, pa to je pauk. Sigurno bi ti htio poklone, ali ništa od toga. Nemaš cipelice kao ni mi. Kad bi ih i imao, dobio bi najviše poklona jer imaš tako puno nogu. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Čekajte malo, možda imam rješenje. Kad sam živio kod ljudi u njihovoj kući, prije nego što su me metlom istjerali, vidio sam da ponekad vješaju šarene čarape umjesto cipela u prozor. No, i kako ti je to lješenje kad mi nemamo ni čarape, ni cipela? E, Medo, Medo, a što pauci najbolje znaju raditi? Hmm, ne znam. Pa da, plesti, samo hoćeš li ti to moći tako brzo? Nikola dolazi samo ovu noć. Pa naravno da ću moći. Nadimak mi je brzi. Možete mi pomoći pjesmom. Uz pjesmu brže pletem. Naravno, naravno da ćemo ti pomoći. Zapjevajmo. Tri, četiri. Sveti Niko svijetom šeta, traži djecu svoju. Jer za svako dobro djete ima stvarcu koju Tra -la, la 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 la, dođe Sveti Nikola Tra la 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 la, -la dođe Sveti Nikola Evo, gotovo, možemo ih objesiti na grm Bravo, Paučiću, kako su lijepe Krasne su, hura! Hvala ti, Paučiću, hvala! Zahvaljujući tebi i mi ćemo dobiti poklone Baš si pravi prijatelj. Hajde sada, brzo, maknite se. Idemo kući. Sveti Nikola je sigurno blizu. Ujutro se vidimo na istom mjestu. Jako se veselim. Sutra će osvanuti najljepše jutro. Baš me zanima što ću dobiti. Sve sam čuo. razveselit ču životinje. Ipak su bile dobre Složni su, a vole i pomoći. Evo. Za vjevelicu marama, ježiću širilo za bolje, medisočna kruška, a paučiću slasna mužica jer je pravi prijatelj. A sad moram požuljiti jer me ove noći čeka još puno posla. Radio igra za djecu Nikolinje Glumili Učenici lutkarsko-dramske grupe četvrtog A razreda Eva Krajna Marta Mežnarić Viktor Lukša, Maša Kresojević, Gašpar Žufika Marđetko. Voditeljica Lutkarsko-dramske grupe Dubravka Bjelić. Montaža i produkcija Multimedijska grupa Studio 28, voditelj Mihal Kivač. Osnovna škola Đuro Ester Koprivnica. Prosinac 2021. Na samome kraju imamo još jednu lijepu vijest iz škole Đuro Ester. Učenice naše škole postigle su značajan uspjeh na natječaju Lovrakovi dani kulture. Ana Zajnul Kurcinak iz drugog A razreda napisala je sastavak Čitanjem do zvijezdane mašte i osvojila treću nagradu u kategoriji literarnih radova. Mentorica je učiteljica Maja Sinjeri. U kategoriji novinarskih ostvaraja članice školske novinarske grupe napisale su najbolje tekstove. Mirta Jurić, učenica 7. C. razreda, svojim je novinarskim radom osvojila prvo mjesto. Radovi Gale Knežević i Marije Petrović iz 6. A. razreda priskrbili su školi još jednu nagradu. Nagradu za najbolju selekciju novinarskih ostvaraja. Čestitamo! Dragi slušatelji Radija Koprivnice, šaljemo vam puno pozdrava iz škole Đuro Ester. Emisiju pripremile i vodile učenice Ana Marija Buhić i Sara Višak, voditeljica novinarske grupe Nikolina Sabolić, montaža i produkcija Školska multimedijska grupa Studio 28, snimatelj Viktor Kišiček, voditelj Mihael Kivač, osnovna škola Đuro Ester Koprivnica, prosinac 2021.